znanstvenih posretanja i spoticanja godinama, decenijama zapravo. Nije bilo jasno ili čovjek iz Brčkog ili iz Gradarca ili iz Srebrenika. I oko poreni došao sam do zaključka da je on dobri čovjek dobre zemlje Bosne. Nesreća ove zemlje je što je takvi ljudi malo. Naprosto se mogu izbrojiti, može stati zapravo na jedan prs, jer je jedan jedini, neponovljivi. On je doktor Haži Muharemović, sjajni čovjek kojim je dragi Bog, ako se on izašta pita, dao bezbroj talenata. Doktor Hašim je pjesnik, slikar, dobar ljekar, stručnjak za dekontaminaciju, stručnjak za čišćenje ljudskih duša. Ona donosi prijedorsku sevdaliku, boluje Hanka Prijedorka i široka kita rakita koju je baštinio Himzo Polovina, a koju također tako dobro i sugestivno baštini naš doktor Hašim Muharemović. Pozdravimo još jedan put doktor Hašim, sjajni čovjek, svestrani umjetnik, Hašim Muharemović. Thank you.
Bio je ovo na